reci mi, da li uočavaš neke razlike, na primjer, političke, socijalne ili kulturne, između nove i stare sredine? Mada si ti bila relativno mlada kada si pošla, ali... Što se tiče politike, to je jedna stvar. Ali ja sad... Meni je to jako teško reći, ne sjećam se tako dobro, nisam imala dovoljno godina kod nas da skužim u biti u kakvom sistemu živim. Meni je jednostavno bilo lijepo. A Austrijance doživljavam kao jako tolerantan narod. Narod koji pokušava uvijek da razumije i drugu stranu. Oni su narod koji pokušava bar... Ja ne govorim sad o onim ekstremima, ali ove ljude s kojima ja sam u kontaktu, isto ljude koji imaju veze sa politikom, pokušavaju uvijek da gledaju sa svih aspekata i da jako se čuvaju od predrasuda prema ljudima. Znači, jako su tolerantni. A ovdje se nalazimo na mjestu gdje sam ja stekla svoje vjerske korijene. Znači, kad se nisam usuđivala da pričam njemački pred ljudima, moja nastavnica, moja učiteljica, u toj mojoj prvoj školi me slala da čitam tu nedjeljom. Znači, bilo je puno stari oni bakica i ja sam uvijek čitala na misi. I onda je trebala da bude prva pričest. Ja nisam bila krštena. A moja velika želja je bila da ide na prvu pričest. I onda me svećenik tu u ovoj crkvi u aprilu 1992. godine krstio. A mene i moga brata, ja sam imala 8 godina, brat je imao 3. I mjesec dana kasnije sam onda imala i svoju prvu pričest. I znači tu sam našla definitivno svoje korijene u novoj državi. I sad sam svake nedjelje ovdje u crkvi. I konačno, da li ti smatraš da svojim radom doprinosiš boljitku Austrije? Definitivno. Da, definitivno. Ne samo ja, nego mi svi. Koji smo tu došli iz bilo koje druge države, znači u vrijeme jedne Europe i u vrijeme gdje se puno toga dešava u svijetu, gdje je sve u pokretu. Ja smatram da mi činimo ovo društvo malo življim. Znači da smo mi baš to obogaćenje. Zato što se jako dobro nadopunjujemo. Znači, definitivno da. Da li smatraš da je tvoja zemlja porekla izgubila nešto tvojim odlaskom? To mi je isto jako teško za odgovoriti. Ja se uvijek pitam da li sam ja išta izgubila što sam morala da idem. Ne znam kako bi se razvilo, pa možda čak usuđujem se da kažem da.